snaga i slava. Borba za ugledno ime. Športski automobil, simbol mladosti, slobode i životne snage. Ima 3 neodoljive odlike, dobar izgled, sjajan ustroj i snagu. Tradicionalni športski automobil na otvorenoj se cesti doima kao kod kuće, no djeluje kao da bi trebao biti na trkačoj stazi. Danas športski automobili jure samo trkačim stazama brzinama većima od 320 km/h. Ovdje je njihova zadaća pobijediti i privući pozornost mogućih kupaca športskih automobila. Danas je trkača staza produžetak prodajnog salona. Nekad je u Irskoj utrkivanje bilo manje važno od onoga što se poslije činilo u krčmi. Onaj tko bi prvi stigao do stolca i dobio vrč piva, bio bi pobjednik utrke. No sad je to visoka tehnika. Sad su ovdje glavni proizvođači koji žele govoriti o svojim tvrtkama, svojim automobilima, strojevima. I oni to čine tako što su uspješni na trkačoj stazi. Ova je staza vrlo tjesna, zahtjevna, naporna, neravna. Možete upotrijebiti sve ove pridjeve da točno opišete ovo mjesto. Osim svega ovdje je i veoma vruće. Kad pogledam ove trkaće automobile i kad sjednem u njih, osjećam da je to najviše što tehnologija može napraviti. Oni su kao vojni mlažnjak ili svemirski šator. To je jednostavno stvar za budućnost. Ulazim i borim se za svoj život. Užasnut sam. Osjećam stisak smrti na upravljaču. Pitaju me nešto kao kakva je temperatura vode. Ne pitajte, zar mislite da imam vremena gledati to? Ovdje je vrlo teško. Uvijek ste u zavoju. Ne šalim se, neprestano okrećete upravljač i već je zbog toga teško. Prije 40 godina ljudi su se utrkivali u športskim automobilima za zabavu. Vlasnici športskih automobila dovezli bi se na utrke, natjecali se, ako bi automobil ostao čitav, opet se odvezli kući. MG je nastao 20. godina, čedo mozga Cecila Kimbera. Uspio je stvoriti pravu mješavinu izgleda i učinka. Kako su ih vozili na običnim cestama, morali su imati blatobrane, svjetla i pokazivače smjera. Ljudi koji su ih kupovali su više od običnog prometala. Govorili su nešto o sebi, pripadali su klubu odabranih. Većina vozača utrka prvi put okusila natjecanje u MG-u. I ja sam bio obožavatelj MG-a u mladosti. Oni su izražavali pripadnost nekoj vrsti momčadi. Malena tvrtka i ovi maleni automobili, uredna izgleda, s jednom grebenastom osovinom odozgo, uveliko prenabijeni, postizali su golemi učinak po jedinici obujma. Veći nego Auto Union ili Mercedesi kasnih 30-ih, što malo ljudi zna. Kad danas kažete MG, ljudi misle na onaj maleni smiješni športski automobil i čini im se da tu nema ničega važnoga, no mene je itekako zanimalo kako su to postizali. To me je na neki način privuklo europskom načinu cestovnog natjecanja. Europski su proizvođači tradicionalno gradili otmjene športske automobile, a poslije rata nastala je glad za osobitim automobilima. Jaguar se ubacio na ovo tržište 48. godine sa XK120.
Bilo je to cestovno vozilo s trkačim mogućnostima. Mogao je postići 210 km na sat. Da bi poboljšao predodžbu o njemu, Jaguar je odlučio natjecati se. Sve je utemeljeno na zamisli: ne idemo na autotrke radi zabave, nego da za Jaguar izborimo ugledno ime. Koja će nam utrka pribaviti najviše publiciteta? Odgovor je bio 24 sata Le Mana. Najbolji športski automobili i vozači svijeta počinju napornu vožnju, 24 sata Le Mana. To je najvažnija utrka. Le Mans nije samo automobilska utrka, to je zabava za cijeli vikend, svečanost brzine i izdržljivosti, slavljenje i izlaganje športskih automobila. Svake godine na stotine tisuća ljudi hodočasti na jedno od najsvetijih mjesta automobilskih natjecanja. U jednom starom francuskom gradu vidjeti ljude u plavim radnim odjelima, s kruhom pod rukom, na biciklima i opuškom cigarete u ustima. Značilo je neizmjeran kulturni šok za mene. Naš je hotel bio odmah do kolodvora, a ondje su bili i oni čudni strojevi za pravljenje kave pomoću pare. Sve je bilo kao drugi svijet. Ova povijesna staza u uporabi je od 20. godina. Naraštaji vozača naučili su njezine glasovite zavoje. Veza je s prošlošću ravnina Milsan, javna cesta koju svake godine zatvaraju zbog utrke. Bila su 2-3 nezgodna zavoja, a koristili se cijelom cestom. Bio je to pravi izazov. Nije to bila iscrpljujuća staza, jer imali ste onu ravninu na kojoj ste se mogli zavaliti unatrag i šibati naprijed. Dvostruki svjetski prvak u reliju. Četverostruki pobjednik relija Paris-Dakar. Pobjednik utrke 24 sata Le Mana. To može samo Peugeot. U životu sam čeznuo za vožnjom u Le Manu. Za razliku od mnogih vozača za velike nagrade, ja sam ga doista volio. Uživao sam sjesti u automobil i samo voziti dalje i dalje. Meni je to bilo zabavno. I još se vozi, dan i noć. Volim noću voziti u Le Manu. To je pravo uživanje. Sad više i nije otkad su ubacili te glupe šikane. No na staroj ravnini bilo je divno spustiti se s 370 na sat, pogledati gore i vidjeti zvijezde. Bilo je to predivno. Niste kadri objasniti ljudima da može biti romantično voziti 370 na sat. Mnogi misle da se od toga diže kosa. Kroz vjetrobran vidite tako daleko naprijed da se nebo spaja s obzorom, pa je dovoljno pogledati naprijed i vidjeti zvijezde. To je izvanredan doživljaj. Divno. Kad je kišilo, to u otvorenom automobilu i nije bilo tako divno. Ja sam već vozio nekoliko mokrih utrka. U 3 ujutro ne bi više bile suhe ni čarape, ni hlače, ni potkošulja. I morao bih stati i presvući čarape, odijelo, gaće. U 3 ujutro. I onda opet izići i voziti automobil u utrci do koje mi doista nije bilo stalo. I pomislio sam, ako to još ikad opet učinim, doista me treba proglasiti ludim. I više nisam vozio.
Jaguar se pojavio u Le Mansu sa XK 120 1950, no uspjeli su osvojiti samo 12. i 15. mjesto. Za 51. godinu sagradili su novi automobil, model C, posebno za utrke. Jaguar je znao da mogu pobijediti. Shvatili smo da nitko od naših suparnika nema suvremeni automobil. Nitko nije imao automobil oblikovan da bude aerodinamičan. Procijenili smo, proizvedemo li lakši automobil aerodinamičnog oblika i upotrijebimo svoj standardni motor, mjenjačku kutiju i osovine, možemo pobijediti sljedeće godine. Model C pobjedio je 51. godine. Godine 53. Jaguar je među prvima uveo disk kočnice. U Le Mansu svaki automobil s bubanj kočnicama morao štedjeti kočnice da bi stigao do kraja. Jaguari su sebi mogli priuštiti kočenje u posljednjem trenutku od početka do kraja utrke. Model C osvojio je prva 3 mjesta. In 1952, 1952. pojavio se Mercedes na utrkama športskih automobila sa sad već legendarnim 300 SL. Njegov učinak na stazi odmah se osjetio. Mercedesova ulaganja u utrke bila su golema. S njihovim legendarnim voditeljem, Alfredom Neubauerom, bili su momčad koju je bilo vrlo teško poraziti. Njihova je strojogradnja bila poznata kao izvrsna, a i organizacija. S najboljim vozačima postali su strašan protivnik. Mercedes je, po mojemu mišljenju, imao najbolju momčad na svijetu, barem u moje vrijeme. Imaju ime, imaju povijest, imaju automobile, imaju mehaničare. Vozio sam Mercedes 1955. I kad smo završili godinu, došlo mi je da kažem, želio bih četvrtaste kotače, jer mislim da bi i tako išlo. Na to bi Neubauer pogledao u svoju debelu knjigu i rekao, čekaj malo, to smo pokušali 1926. ali vražija je stvar tresla. Ili bi montirali sutradan. Znam, jer imao sam nevolja s tim vozilom. Sjećam se kako je u Monci udario kamen u moj vjetrobran. Vrlo malen, ali bez njega se ne može voziti, jer pritisak i vjetra u Monci je strahovit. Vozite 260-270 u krug po nasipu. Mehaničari su zato saznali tek kad sam ušao u boksove i pokazao nema vjetrobrana. Nakon 37 sekundi izišao sam s namještenim novim vjetrobranom. To je dojmljivo. Još je dojmljivije bilo na sljedećoj utrci. Ako bi se razbio vjetrobran, pritisnuo bi gumbi i podigao bi se novi. Kad su 1955. Jaguar i Mercedes došli u Le Mans, bili su spremni za borbu do kraja. Razlike u snazi i najvećoj brzini gotovo da i nije bilo između Jaguarova modela D i Mercedesa SLR. Oba su bila izdržljiva. Utrku će odlučiti vozači. U Mercedesovoj momčadi bili su Fangio, Moss i francuski vozač Pierre Levesque. Jaguar je polagao nade u Mikea Hawthorna. Kad je Hawthorne imao svoj dan, po mojemu mišljenju bio je najbrži vozač u Britaniji nakon rata. Bio je sjajan mladić, a on i njegov glavni suparnik Fangio, koji je bio vodeći vozač Mercedesa, bili su veliki prijatelji. I ova su dvojica vodila veliku bitku. 1955. bila je kobna godina. U Le Mansu vozile su različite kategorije automobila istodobno. Fangio i Hawthorne bili su u najbržoj skupini i dok su se borili morali su prestizati slabija vozila. U 6:30 navečer Hawthorne se približavao ravnini ispred boksova i kanio je preteći jedno od sporijih vozila, Austin Hillija, kojega vozio McLean. Hawthorne je dolazio, pretekao ga, vozio je savršeno točno prema boksovima. Iza njega bio je Levesque u Mercedesu 300 SLR, a desno iza njega Fangio se spremao da ga pretekne. U prvom automobilu kojim je prešao bio je Hawthorne i to mi je bilo drago jer shvatio sam da vodi. I prošao je, te prešao na moju stranu pred mene. I onda sam na svoje zaprepaštenje vidio svjetla kočnice